Ćao, svi veliki pozdrav svima. Ja sam Aleksandar, naravno, i evo nas u još jednom videu gdje ćemo, kao što vidite na vašim ekranima, igrati Android igricu pod nazivom Jumpy Cube. I odmah za nju mogu da kažem da je to, znači, platformer, slagalica, Android igrica, koja nam dolazi od Alena Brkičića, mogu tako da kažem, momka ili dečka koji zaista uspješno pravi i Android i iOS igrice, pa potražite to na Google Play Store-u ili na iTunesu, pa ćete vidjeti da dečko ima preko 20 sigurno da igrica napravio vrlo interesantnih. E, danas ćemo se naravno pozabaviti sa Jumpy Cube-om i zaista mi je drago kad neko s naših prostora je inovativan, pametan, kreativan i radi ovako lijepe i zanimljive igrice. I uvijek ću rado odraditi gameplay da pokažem i drugima da na našim prostorima zaista ima prepametnih ljudi. Ali ne svaka čast, samo nastavi tako. I ajde sada se malo pozabavimo ovom igricom gdje je glavna, mogu da kažem, ličnost ili lik ova kockica koja ima ovu traku oko glave kao neki ovako borac. I šta je zadatak? Zadatak je, kao što vidite, da kocka skakuće sa jedne na drugu platformu. Na vama će biti, znači, da odaberete pogodan ovako položaj na vašem uređaju, jednim prstom možete, i znači, ona će se, kad pritisnete, kocka se, pogledajte, znači, savije i skoči. Na vama će biti da lijepo osjetite koliko treba da maltene nategnete ovu kao praćku, da bi ona došla na drugu platformu. Igrica nije ni malo laka, ja nešto nisam, isprobavao sam je sigurno preko 15 dana, ali nešto nisam uspješan u njoj. Trudim se, evo kao što vidite, skoro mi je 11, možda se popravim uskoro, ali to je to. I što se tiče igrice, zaista ona lijepo izgleda, lijepo okruženje, ali mogu ali ne da ti kažem, ako budeš radio, potrudi se da ubačiš neki, mogu da kažem, lagani soundtrack u pozadini dok se igrica igra, jer bi zaista to lijepo zvučilo. I, na primjer, volio bih, na primjer, kad se prolaze ovako ove platforme, da se skupljaju, na primjer, neki kao dijamanti i nešto, da sa tim, na primjer, dijamantima imamo mogućnost da otvaramo neke druge, mogu da kažem, likove, na primjer, ne mora kocka uvijek da bude glavni lik, mislim, karaktere. I, na primjer, također bi moglo, što se tiče igrice, da se doda neki zvučni efekt ovako kad promašimo ovo, pa kad dolje ona pane, ili da pljusne u vodu, ili da čujemo kako se staklo razbije, sigurno bi to igrici super došlo. To su neke moje ovako ocjene. Nadam se da nisam previše igricu kritikovao. Znači, ako volite ove, mogu da kažem, platformer igrice, sigurno će vam se ova svidjeti. Pa instalirajte, oprobajte se u ovome skakutanju sa ove platforme na platformu, dokle možete doći. I također bi se moglo odraditi, na primjer, kad se pređe 10, 15, 20, ili se što više igrica igra, da se, na primjer, smjenjuje dan i noć. To bi zaista bila dobra fora, mislim. Evo, na primjer, sad igrica dnevna varijanta, pa posle 50 minuta igranja, na primjer, kao da prolazi dan, pa da noć, pa, na primjer, pod mjesečinom da igramo, mogu tako da kažem. I eto, ljudi, dosta sam kritikovao igricu, kazao sam i par dobrih stvari, pohvalio sam naravno Alena, samo nek nastavi da radi. I to bi to bilo što se tiče ovoga kratkog gameplaya i upoznavanja, znači, sa ovom slagalica platformer Android igricom pod nazivom Jumpy Cube, kocka koja skače. U opisu ima linkove igrica ako želite da je probate, i narode, gledamo se uskoro u novom videu. Veliki pozdrav od mene, čao se!